Eselamu alejkum i dobroveče. Hvala vam što ste došli da nas podržite. Ja sam Dženana Mahmuspajić, kandidat sam za Skupštinu kantona. Svi smo mi svjesni problema koja nam je dosadašnja vlast još dodatno otežala. Jedan od njih u našoj državi je nepovezano škole, kako srednje, tako i visokoškolske, sa tržištem rada. Nezaposlenost mladih direktno je povezana s ukupnom stopom nezaposlenosti kao posljedicom ekonomskih aktivnosti u državi. Osim toga, jedna od većih prepreka za mlade na tržištu je nedostatak radnog iskustva. Veliki broj oglasa i konkursa za posao kao glavni uvjet za prijem u radni odnos navode upravo radno iskustvo ili staž barem jedne ili dvije godine. Mladi se nalaze u situaciji da imaju diplomu, ali su bez vještina koje bi im otvorile vrata firmi kako bi što prije dobile radno mjesto pa i napredovali. Poslije školovanja dolazimo u sukob sa poslodavcima koji traže radno iskustvo jer im je potreban kadar sa iskustvom. Mi ga nemamo. Idemo od vrata do vrata. Molimo da se i sami finansiramo samo da odradimo taj pripravnički staž. Kada je riječ o budućnosti mladih, mladi su veoma pesimistični i vjeruju da se njihov životni standard neće promijeniti, bilo da je riječ o prihodima, radnom iskustvu, obrazovanju, zdravstvenoj zaštiti, stambenom pitanju ili kvalitetu života uopšte. Proteklih nekoliko godina ekonomska situacija u Bosni i Hercegovini je sve gora i gora. Mislim da mi mladi možemo dosta toga promijeniti uz pomoć naših prijatelja, roditelja i komšija. Vrijeme je da prekinemo ovu tradiciju koja nam ništa dobro nije donijela. 20 godina iza nas je propalo. Vrijeme je da se probudimo i kažemo stop ovim koji su nam do danas svašta obećavali, ali ništa od toga nisu ispunili. Hvala. Sve nam je gore i gore. Izađite 12. oktobra na izbore i glasajte za promjene. Hvala.